ćemo raditi i kako ćemo rješavati zadatke u kojima se od nas traži da izvodimo više računskih radnji. Kakav bi to zadatak bio? Evo za početak. Pogledajte, djeco. Pišite 10 plus 24 podijeljeno sa 4 jednako. Kako ćemo to računati? Jučer smo rekli da je u zadacima u kojima postoji rješavanje i izvođenje više računskih radnji važno da prvo rješavamo ono što je u zagradama, da nakon toga, ako zagrada nema, prvo množimo i dijelimo, a na kraju zbrajamo i oduzimamo. E sada, kako bi to izgledalo u ovom zadatku? 10 plus 24 podijeljeno sa 4 jednako. Nećemo odmah zbrajati 10 plus. To ćemo prepisati. 10 plus. I sad ćemo prvo podijeliti 24 podijeljeno sa 4 jednako. Koliko? Tako je, 6. 10 plus 6 jednako 16. I zadatak je riješen. Znači, uvijek pazimo da prvo množimo i dijelimo, a tek kasnije zbrajamo i oduzimamo. Sljedeći zadatak. 20 plus 3 puta 2 minus 10. Znači, 20 prepisujemo. 3 puta 2 je, tako je, 6 minus 10. Sada znači nam piše 20 plus 6 minus 10. E sada u ovom slučaju imamo samo zbrajanje i oduzimanje. I što sada činimo? Sada zbrajamo i oduzimamo po redu. 20 plus 6 jednako 26 minus 10, to smo prepisali. 26 minus 10 jednako 16. Djeco, jeste li stigli napisati? Ako sam prebrza, samo viknite stop i vjerovatno ću vas čuti. Dobro? Ako ne stignete sada ovo zapisati, možete kasnije to u miru rješavati, a sada samo gledajte i pamtite kako se ti zadaci rješavaju. Ali vjerujem da ćete stići. Evo zadatak sljedeći. Pišite 50 podijeljeno sa 5 puta 3 plus 2 jednako. E, sad tu imamo svašta. Još jednom ću ponoviti. 50 podijeljeno sa 5 puta 3 plus 2 jednako. E, sada prvo što ćemo napraviti, ako se prvo dijeli i množi, idemo po redu. 50 podijeljeno sa 5 jednako 10 puta 3, prepišemo 3 i prepišemo plus 2. Znači 10 puta 3 plus 2 jednako 10 puta 3 je 30 plus 2 jednako 32. Evo, već smo tri zadatka riješili. Pronađite u svojim knjigama, u svojim zadacima koje vam je poslala vaša učiteljica ili u radnim bilježnicama zadatke u kojima je izvođenje više računskih radnji. To je prvi korak. A drugi korak je da pokušate osmisliti vlastite zadatke koje ćete dati na rješavanje svojim ukućanima. Ali to radite tek onda kad dobro izvježbate, jer da biste znali ispraviti zadatke svojih ukućana, ipak to trebate vješto znati i sami rješavati. Hajdemo na sljedeći zadatak. Ovdje
nam je Cvjetić viknuo bravo.